Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u emisiju Loto 7. Večeras će igrač s nedobitnim listićem na Lotu 7 imati novu priliku za osvajanje sjajnih dobitaka. S nama je dobitnik 20. kola od 9.3.2024. godine. Dobro vam večer. Dobro večer. I slobodno nam se predstavite. Zlatko iz Rijeke. Zlatko, dobro nam došli. Sad jedno kratko pitanje za vas. Hoće li vam ovo biti večeras prvi dobitak? Prvi. Odlično, Zlatko. Večeras imate jedinstvenu priliku zavrtjeti naše kolo i osvojiti sve do 100.000 eura. Sretno. Hvala. Podsjećamo da je vrtnja valjana samo ako kolo prođe minimalno jedan puni krug. Ostvareni dobitak nam pokazuje plastični jezičac i to nam je 1500 eura. I čestitamo, osvojili ste 1500 eura. Hvala. I zato čuvajte svoje potvrde u uplati, jer i ako niste ostvarili dobitak u igri Loto 7, imate novu priliku za osvajanje novih vrijednih dobitaka. Pogledajmo sada uplate ovo kola. U ovom 23. kolu jackpot sedmica iznosi 1 000 000 eura. A u igri Joker u 68. kolu jackpot je 281.408 eura i 35 centi. Napominjemo kako dobitak 6 plus 1 iznosi 50.000 eura. A od sada odigraj dva Joker broja i povećaj svoje šanse za dobitak. A sada pogledajmo koji su nam to Joker brojevi izvučeni večeras. Prvi izvučeni broj je 0. Zatim 8. 0. 1. 1. 4. Dobitna kombinacija u igri Joker glasi 0 8 0 1 1 4. Iskrene čestitke dobitniku iz Vukovara, koji u igri Loto 7 osvojio dobitak 6 plus 1 od 50.000 eura. Sretno svim igračima večeras. A evo nam i prvog broja, 24. Zatim 25. 1. Dvadeset šest. Dvadeset osam. Osam. Dvadeset tri. I dopunski broj je 12. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 1, 8, 23, 24, 25, 26, 28 i dopunski broj je 12. Slijede dobici ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Sedmica nam nije pogođena kao ni 6 plus 1, ali zato su tu ostali dobici. U ovom kolu dobitna potvrda druge šanse uplaćena je u Osijeku na prodajnom mjestu Hrvatske lutrije. Iskrene čestitke svim sretnim dobitnicima. Evo što nas to očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 285.000 eura, dobitak 6 plus 1 je 50.000 eura, a sedmica je 1 000 000 eura. Izvučene uplatne brojeve druge šanse možete pratiti na lutrija.hr. Također vjerujemo da ste uživali u večerašnjoj emisiji i da su izvučeni baš vaši sretni brojevi. Dragi gledatelji, to bi bilo sve za večeras. Ugode vam nastavak večeri. Poštovani gledatelji, u ovom 23. kolu igri Loto 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 1, 8, 23, 24, 25, 26, 28 i dopunski broj 12.
U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 285.000 eura. Dobitak 6 plus 1 je 50.000 eura, a sedmica je 1.000.000 eura. Iskrene čestitke svim sretnim dobitnicima. Dragi gledatelji, ugodan vam nastavak večeri.